Ovdje imamo nekoliko kratkih zadataka vezanih za razlomke. U pitanju je pretvaranje, znači različiti oblici pretvaranja. Prvi zadatak kaže mješoviti broj pretvori u razlomak. U pitanju je mješoviti broj 7,2/3. Idemo da vidimo kako ćemo da pretvaramo ovo u razlomak. Što se tiče pretvaranja mješovitog broja u razlomak, mi odmah znamo da će u imeniocu biti trojka kao što je bila i ranije, a jedini nam problem brojilac. Kako ćemo odrediti brojilac? Odredit ćemo kombinacijom množenja i sabiranja. Koja je kombinacija? 7 puta 3 plus 2. 7 puta 3 je 21 i plus 2 će biti 23. I u brojilacu pišemo 23 i dobili smo nepravi razlomak, 23 kroz 3. Kako znamo koja je prava kombinacija, znači šta množimo sa čim, a šta sabiramo? Jer, na primjer, bilo bi nepravilno 7 puta 2 plus 3, ili nešto slučajno, znači bilo koja druga kombinacija. Na sljedeći način. Krenemo od broja cijelih i idemo u ovom smjeru. Znači, u ovom smjeru. Prvo ide množenje, 7 puta 3 i plus 2. Znači, pratimo smjer i znamo da je prvo množenje, a onda sabiranje. Drugi zadatak kaže razlomak pretvori u mješoviti broj. Ovo pretvaranje bi bilo obrnuto od ovoga malo prije. I kako smo malo prije imali množenje, sada ćemo imati za ovaj razlomak 101 kroz 8, koji je nepravi. Znači, brojilac mu je veći od imenioca. Imat ćemo obrnutu operaciju, a to je dijeljenje, i to konkretno dijeljenje sa ostatkom. Znači, ovdje ćemo pisati 101 podijeljeno sa 8. 10 dijeljeno sa 8 ide jednom, 1 puta 8 je 8. Kad oduzmemo, to je 2, spustimo jedinicu. 21 podijeljeno sa 8 je 2, 2 puta 8 je 16. I kad oduzmemo, dobijemo 5 ostatka. Kako ovo sada zapišemo ovdje u rezultat? Ovaj broj, rezultat koji smo dobili, je u stvari broj cijelih. Znači 12 cijelih će biti. Zatim dolazi ovaj razlomak u mješovitom broju, on predstavlja ostatak. Ostatak je petica, pišemo u brojocu. A šta je u imeniocu? Pa evo, vidjeli smo malo prije u prvom zadatku. Imeniovac se ponavljao i ovdje će se ponavljati. Znači, 12 cijeli, 5 osmina je rezultat. Treći zadatak, decimalan broj pretvori u razlomak. Kako radimo? Razlomak moramo da dobijemo. I šta sad gledamo? Gledamo gdje se nalazi zarez. Nas zanimaju cifre koje su desno od zareza. Evo, ja ću izokružiti. Znači, ovdje je zarez. Cifre desno od zareza su 5,5. Prebrajemo koliko cifara ima. Dvije su cifre, dvije petice. Prema tom broju cifara, znači koliko ih ima, ja određujem imenilac. U imenilac mora biti dekadna jedinica. Znači, mora biti 10, 100, 1000, 10.000 itd. Pitanje samo koja. Ovdje će u imenilacu biti 100. Iz kog razloga? Jer ova dekadna jedinica ima dvije nule, a ovdje su dvije cifre. Znači, koliko cifara, toliko nula. Šta pišem u brojilacu? U brojilacu pišem isti ovaj broj, ali bez zareza. To znači 255, ne pišem bukvalno zarez, odnosno 255 kroz 100. I time je obavljeno pretvaranje decimalnog broja u razlomak.